Dani trgovine, dani kupovine i ove godine u Vitezu biće popraćene različitim manifestacijama. Prvoga dana održana je tribina na temu komunikacijske vještine u prodajnim aktivnostima. Riječ je o temi koju su izabrali marketinški timovi velikih viteških poduzeća, a predavač je bio ugledni komunikolog profesor dr. Besim Spahić. To je tema koja će nam pomoći u komunikacijama da prevaziđemo situaciju danas u kojoj se nalazimo, a to je kako poslovati u ovim teškim uvjetima svjetske ekonomske krize, kakve nas tu očekuju pod znacima navodnicima zamke, kako prepoznati prave partnere, te kako iznaći što lakši put za razvoj regije. Tema moga predavanja je komunikacijske vještine u komercijalnim djelatnostima. Tu je jedan čitav spektar različitih oblika komuniciranja koji su nužni u kupovini, u trgovanju, dakle generalno u komercijalnim djelatnostima, od poslovnog pregovaranja, od kreacije dobrog i predstavljanja ja kao pojedinac, dakle kao kockica mozaika, kako predstavljam firmu, poduzeće koje predstavljam. Drugo, asertivnost i u ponašanju i sva komercijalna djelatnost je apsolutno je komunikacija, vještina argumentacije, vještina ubjeđivanja, sedukcija, dakle seduction, seducione, kako osvojiti, dakle osvojiti pod navodnicima sugovornika, poslovnog partnera, kako zadržati dobre odnose, dakle kako, jer i svaka komercijalna djelatnost je sastavni dio PR-a u najširem smislu riječi, dakle odnosa sa javnostima, a onda to je svoje vrsta reklama, ako nešto prodajem, onda moram znati biti dobar reklamni majstor i znati na najbolji način in media sres predstaviti svoju robu, svoju uslugu, a onda isto tako moram biti dobar poznavalac predmeta, pregovora, dakle ono što kupujem i dobro se potkovati, znati s kim pričam, dakle empatija i velike firme, velike korporacije kada idu na značajnije pregovore, oni faktički prouče kompletnu ekipu, koliko je njih, da li je kolektivno pregovaranje, da li je ad personem u četiri oka, kakva je ta osoba, na šta se pali, dakle pod navodnicima, koje su njene preferencije, na koju stranu ga mogu dobiti, sve su to vještine, a onda i snalaženje, a jedan od najvećih problema, i o njemu ću danas govoriti, je dakle predrasude, neznanje i sada ne slijedim intenciju. Dakle, svaki poslovni pregovor komercijala ima jasan cilj i ja samo slijedim tu intenciju, logiku intencije. Unatoč globalnoj ekonomskoj krizi, viteški gospodarstvenici kao organizatori ni ove godine nisu odustali od manifestacije Dani trgovine, Dani kupovine, koja će različitim aktivnostima biti popraćena kroz cijeli mjesec. Gospodarstvenici u Vitezu očito se znaju nositi s poteškoćama, te su u prošloj u odnosu na 2009. godinu zabilježili porast prometa za 12,9%, a zadovoljni su i prvim pokazateljima poslovanja u ovoj godini. Iz statističkih podataka koji smo upravo dobili poređeni 2010. na 2009. godinu, promet je bio 809 miliona konvertibilnih maraka, što je 12,9% više u odnosu na 2009. Pokazatelji trenutni i sadašnji su izuzetno dobri. Sve više raste proizvodnja, manji je deficit u odnosu na trgovinu i povećavamo broj zaposlenih. Skoro da i nema broja smanjenja nezaposlenih djelatnika u odnosu na 2009. godinu, što znači da smo vodili računima o ljudima koji su i sagradili ovaj centar i ovu regiju. Od najavljenih manifestacija izdvajamo stan zapošljavanja, otvorenje vodenog parka Ribica, predstavljanje Hyundai automobila te ekonomik tjedan otvorenih vrata. Kao i svake godine do sada viteški poduzetnici su svojim kupcima i partnerima ponudili brojne pogodnosti, od kojih su najzanimljiviji ekstra rabati, posebne akcije, sniženja te novi proizvodi i usluge.